poduzetnička zona Beretinec u završnoj je fazi komunalnog opremanja. Što će ona značiti za općinu Beretinec, zna kolegica Martina Konjović. Izgradnjom sanitarne i oborinske kanalizacije i vodovoda omogućit će se puštanje u funkciju poduzetničke zone Beretinec za postojeće investitore. A kao dodana vrijednost projekta očekuje se stvaranje boljih uvjeta života u ruralnom području, što će posljedično utjecati na smanjenje nezaposlenosti, iseljavanje stanovništva i povećanje nataliteta koji je posljednjih godina u padu. Naša uloga je bila prije svega da komunalno opremimo poduzetničku zonu. Prije 2,5 godine kad smo ovdje došli, ovdje je bila šikara, ovdje se nije vidjelo ništa. Druga stvar, naša uloga je bila da investitore uvjerimo da je ovo nešto dobro i vi danas imate puno poduzetničkih zona u kojima jako puno još zemljišta ima neprodanoga. Mi smo svom srećom evo uspjeli sve prodati. Geografski je ova zona na vrlo, vrlo dobrom položaju. 1.400.000 kuna smo investirali iz proračuna, a od Ministarstva gospodarstva i sad najnoviji projekt je Ministarstvo regionalnog razvoja EU fondova, smo dobili 150.000 kuna, tako da evo imamo zaokruženu priču. Za mjesec dana moglo bi tako prema najavama izvođača biti gotovo komunalno uređenje poduzetničke zone Beretinec. Pa, zona se sad oprema sa kanalizacijskom mrežom i vodovodnom mrežom i hidranskom mrežom. Mi ćemo to napraviti u što kraćem roku da investitori mogu sa izgradnjom svojih objekata. Drago nam je da je općina Beretinec pokrenula takvi projekat. Vidimo da se on bude i širio u buduće. I nadam se da ćemo napraviti kvalitetno, kao što radimo po svim općinama. I to je jedna od općina koju možemo biti ponosni i drago nam je da općine idu u takve investicije, jer to i pruža gospodarstvenicima njihovima daljnje zapošljavanje svojih ljudi, a nama opet čini dobro jer imamo poslove koje isto, za koje smo specijalizirani, možemo odraditi i kvalitetno i na vrijeme. Kako napreduju radovi u komunalnom opremanju zone, došli su provjeriti i sami investitori. Lokacija je izrazito atraktivna jer sami vidite da je tu zaobilaznica odmah koja se veže na sve dalje autoceste i to. Znači mi radimo većinom nacionalno pa sad krećemo internacionalno. To nam je onda jako bitno, znači da kupci lako do nas dođu i mi smo na jednoj lokaciji smješteni, ali jednostavno zbog kapaciteta proširenja primoren, znači nužno nam je proširenje, a općina je išla u susret tim da su odradili jako dobro i adekvatno taj posao što se tiče samih natječaja za zemljište, znači samog ugovora koji imamo o daljem razvoju zone i ujedno sam ravnatelj je naše struke, znači mi se bavimo strojnom obradom metala, tu smo strukovno jako povezani i samim širenjem i povećanjem radnih mjesta nam to odgovara, jer znači općina je sama po vlasti je upoznata našim problemom, šta mi trebamo, koje su naše značajke posla i koje su naši kriteriji i poteškoće. Znači to nam se sve skupilo u jednu cjelinu i zato smo se odlučili za ovu zonu. Zapošljavanje i poduzetnička zona generatori su razvoja općine Beretinec. Na kraju je zaključio načelnik KOS. Mi ćemo ovdje zaposliti u sljedeći 2, 3, 4 godine, ovisi kako će ići dinamika gradnje, od nekakvih 20 do 30 ljudi. Trenutno imamo neki 50 i nešto ljudi nezaposlenih, znači sve će se to na vrlo, vrlo mali broj. I ja vjerujem da ovi investitori koji su ovdje će i dalje u suradnji s nama prepoznati ovo što radimo i zapošljavati naše ljude.